napravite koga nego naše drage domaćine. Klapu sol, a mi se kasnije vidimo, bit će neka opet zajednička pisma. Ajde, bit će opet neka. Hvala Marku, naravno prije svega što je došao uveličiti ovaj naš lijepi jubilej i nadamo se i budućim lijepim suradnjama. U nastavku programa izvešćemo vam niz pjesama koje smo pivali, koje smo izvodili na melodijama Istre i Kvarnera. I to u dugom periodu od 2008. do 2013. Krećemo iz početka. Naš prvi nastup na Miku 2008. godine, pjesma Labain, otvorili su nam put do srca slušatelja na području Istre i Kvarnera. Osvojili smo 3. nagradu publike, tad i nagradu za najbolje debitante. Za one koji možda to ne znaju još uvijek, Labain je onaj prozorčić na krovu kojeg se sjetimo samo kad treba otići pročistiti dimnjak ili otići na krov kuće kako bi izmijenili i zamijenili crijep koga je možda bura oštetila. Labain. Slana i vrši